sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Veliki olujni sistem kreće se prema Hrvatskoj i najprije će stići do Istre. To je objavio Večernji list pozivajući se na Upravu civilne zaštite. Navodi se da će oluja posle Istre zahvatiti Kvarner i središnje i istočne dijelove Hrvatske.